Vi ste uz SBS Creation. Za još odličnih priča, sbs.au/creation. U današnjim vijestima poslušajte, diljem Australije se danas obilježava dan sjećanja na podnesene žrtve australskih vojnika u Prvom svjetskom ratu. U stranci Zeleni pokreću plan za brisanje svih dugova koje su akumulirali studenti u sklopu programa australske vlade HEX, koji studentima visokog obrazovanja nudi beskamatni zajam. I iz Izraelskog vijeća za nacionalnu sigurnost su pozvali Izraelce da se ne upućuju na ovotjednu nogometnu utakmicu između Francuske i Izraela u Parizu. Slušate vijesti radija SBS, ja sam Ana Solomon. Započinjemo vijestima iz zemlje. Australija je jutros u 11 sati 11. studenog minutom šutnje obilježila dan sjećanja u znak sjećanja na žrtvu koje su podnijeli australski vojnici u Prvom svjetskom ratu. Proteklo je 106 godina otkako je ratno oružje utihnulo u Europi nakon više od 4 godine neprekidnih sukoba. Nacionalni predsjednik RSL-a Greg Malik je pozvao Australce da na svojstvene način obilježe ovaj dan čiji je simbol crveni mak. At 11 a.m. on November 11, 1918, the guns of Europe at last fell silent, and after 4 years of bitter fighting, the Great War was finally over. U 11 sati 11. studenog 1918. godine oružje u Europi je konačno utihnulo i nakon 4 godine borbi veliki rat je konačno okončan. Taj se datum sada obilježava kao dan sjećanja tijekom kojega odajemo počast žrtvama onih koji su služili u našim obrambenim snagama u to vrijeme. RSL je više od stoljeća služio svojim članovima, veteranima naše nacije i njihovim obiteljima, te snažno podupira obranu i dobrobit Australije, poručio je Malik. U stranci Zeleni pokreću plan za brisanje svih dugova koje su akumulirali studenti u sklopu programa australske vlade HEX, koji studentima visokog obrazovanja nudi beskamatni zajam. Ovaj plan slijedi najavu savezne vlade da će, ako pobjede na idućim izborima, smanjiti studentski dug za 20%. Ministrica u stranci Zeleni za visoko obrazovanje Mahrin Faruqi kaže da ta mjera nije dovoljna, predlažući brisanje sveukupnog duga u sklopu HEX-a. Ona kaže da bi se time vratio novac u džepove ljudi kojima je u ovom trenutku očajnički potreban za preživljavanje. Modeliranje koje su proveli u parlamentarnom uredu za proračun otkriva da bi ovaj prijedlog koštao više od 54 milijarde dolara u sljedeće 4 godine i 74 milijarde dolara tijekom idućeg desetljeća. Bivši senator laburista Chris Evans je imenovan prvim australskim povjerenikom za borbu protiv suvremenih oblika ropstva. On će započeti djelovati u toj ulozi u prosincu, oblikujući reforme iznesene u nedavnoj reviziji modernih zakona o ropstvu. To će uključivati suradnju s vladom na suzbijanju izrabljivačkih praksi poput trgovine ljudima, prisilni rad, prisilne brakove, obmanjujuće novačenje i dužničko ropstvo. Evans je obnašao ulogu ministra imigracije i radnih odnosa u vladama pod vodstvom Kevina Rudda i Julie Gillard. On je ujedno i bivši izvršni direktor koalicije vjerskih vođa Global Freedom Network, koji zajedno surađuju na zaustavljanju trgovine ljudima. Nedavno provedeno istraživanje u Novom Južnom Walesu je pokazalo da je procijenjenih 16.400 ljudi u državi zarobljeno u modernom ropstvu. Povjerenik za borbu protiv ropstva Novog Južnog Walesa, James Cocaine, je pozvao na hitnu istragu te prakse nakon identificiranja rizika za privremene migrantske radnike u ruralnom i regionalnom dijelu Novog Južnog Walesa.
Oko 250 australskih aboriđina se okupilo u tjedan dana dugim kulturnim ceremonijama u čast onih koji su izgubili svoje živote na otoku Rottnest u zapadnoj Australiji. Tjedni događaj je započeo tijekom vikenda službenom isprikom zapadnoaustralskog premijera Rogera Cooka za pritvaranje i nedolično postupanje spram 4000 aboriđinskih muškaraca i dječaka između 1838. i 1931. godine. Najmanje 373 ljudi od tog broja je pokopana na tom području, što ga čini mjestom s najvećim brojem smrtnih slučajeva u pritvorima u Australiji. Cook se obratio okupljenima na komemorativnoj ceremoniji na otoku tijekom proteklog vikenda, istaknuvši da se državna vlada ispričava zbog uloge koju su državne institucije odigrale u tom procesu, navodeći da su mnogi bili zatvoreni zbog kulture koje su predstavljali. Suvoditelj zemljišnog vijeća Kimberley, Robert Watson, je za NITV izjavio da je vrlo važno na ispravan način razumjeti što se točno dogodilo i na koji način je to ostavilo traga na suvremene obitelji. It means a lot. I came here 32 years ago with some people that were looking to detect bones, and we did. And five generations ago, a great man was taken away from. To nam puno znači. Došao sam ovdje prije 32 godine s nekim ljudima koji su tragali za kostima. Pet generacija unazad, neki veliki ljudi su odvedeni sa svoje zemlje blizu Windhama. To su bili vrlo važni ljudi. Tijekom posljednjih godina smo došli do saznanja da su ti ljudi dovedeni na ovaj otok. Važno je da Australija u mogućnosti razumjeti povijest ovog područja. To je važno za naše ujedinjenje i kreiranje boljih politika spram pripadnika prvih naroda, kazao je Watson. Rukovoditelji trgovačkog lanca prehrambenih proizvoda Aldi će biti ispitani dok u nadzornom tijelu za zaštitu potrošača ispituju sve veće cijene na blagajnama. U sklopu posljednjeg kruga saslušanja o cijenama u velikim trgovačkim centrima prehrambenih proizvoda, dužnosnike Aldija će ispitati Australsko povjerenstvo za tržišno natjecanje i zaštitu potrošača tijekom sljedeća dva dana. Nakon što su se Coles i Woolworths našli na meti kritika temeljem optužbi za neopravdano povećanje cijena, Aldi je sljedeći najveći igrač u trgovini mješovitom robom koji će biti podvrgnut ispitivanjima. Na Aldi otpada samo 9% prodaje na nacionalnoj razini u usporedbi sa 67% tržišnog udjela Colesa i Woolworthsa. Iz regulatornog tijela su prethodno istaknuli da su Aldiju bila potrebna dva desetljeća za dosezanje 9% tržišnog udjela, što ukazuje da postoje problemi s konkurencijom u industriji trgovačkih lanaca prehrambenih proizvoda. Slušate vijesti radija SBS. Nastavljamo vijestima iz svijeta. Poglavar Rimokatoličke crkve Papa Franjo je kazao kako se nada da će summit Ujedinjenih naroda o klimi COP29 učinkovito pridonijeti zaštiti okoliša. Diplomati iz čitavog svijeta se okupljaju u Azerbajdžanu kako bi razgovarali o tome kako izbjeći sve veće prijetnje od klimatskih promjena u rodnom mjestu moderne naftne industrije. Papa Franjo je kazao da upućuje svoje molitve ljudima koji su se našli pod utjecajem nedavnih katastrofa uslijed klimatskih promjena. I'm close to the people of the island of Flores in Indonesia hit by the eruption of a volcano. I pray for the victims, their families, the displaced people. Molim za žitelje otoka Flores u Indoneziji koji je pogođen erupcijom vulkana. Molim za žrtve, njihove obitelji, raseljene ljude. Također upućujem svoje molitve stanovnicima Valencije i drugih dijelova Španjolske koji se bore s posljedicama poplava. Priupitao bih vas, jeste li se molili za Valenciju i jeste li razmatrali slanje bilo kakve financijske pomoći unesrećenima, naglasio je Papa Franjo.
Iz Izraelskog vijeća za nacionalnu sigurnost su nakon nasilnih napada na izraelske nogometne navijače u centru Amsterdama pozvali Izraelce da se ne upućuju na ovotjednu nogometnu utakmicu između Francuske i Izraela u Parizu. 20 ljudi je ozlijeđeno u nasilju nakon utakmice između izraelskog kluba Maccabi Tel Aviv i nizozemskog Ajaxa. Iz Vijeća za nacionalnu sigurnost su također upozorili Izraelce u inozemstvu da ne ističu prepoznatljive znakove o svom židovskom podrijetlu. Danas jedan australski dolar vrijedi 0,66 američkih dolara, 0,61 euro te 0,51 britansku funtu. I na koncu, kakvo nas vrijeme očekuje tijekom današnjeg dana u većim gradovima Australije. Perth sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 25 stupnjeva Celzija. Adelaide manji pljuskovi 27 stupnjeva. Melbourne uglavnom sunčano 24. Hobart sunčano 21. Canberra djelomična na oblaka 26. Sydney manji pljuskovi 23. Brisbane pljuskovi 29. I na posljedku Darwin, gdje će prevladavati sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 36 stupnjeva Celzija. Slušali ste vijesti radi SBS. Za više vijesti posjetite internetsku stranicu SBS News. Želite čuti još ovakvih tema? Slušajte nas na Apple Podcast, Google Podcast, Spotify ili gdje god vi nalazite podcaste.